Dobar večer, dobrodošli u Dnevnik televizije Herceg Bosne. Večeras, između ostalog, pogledajte. Ako se Schmidt umiješa u izborni zakon, stavljamo točku na europski put BiH, poručio predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Zbog tragične smrti dvojice mladića iz Vidova Polja sutra u Stocu, dan žalosti. Investicije u solarne panele posljednjih godina u BiH su dobile veliki zamah, no instaliranje nerijetko stvara i probleme. Donosimo priču iz Posušja. Nogometaši Širokog Brijega pobijedili danas na Koševu ekipu Sarajeva s 3-1. Sve je jasnije kako na bošnjačkoj političkoj sceni ne postoji ni jedan subjekt koji je spreman napraviti bilo kakav ustupak koji bi vodio prema političkoj ravnopravnosti Hrvata u BiH. Tako se pokazalo i u slučaju stranaka Trojke koje nisu spremne podržati HNS-ov prijedlog izmjena izbornog zakona u kojemu se traži minimalna korekcija u slučaju izbora hrvatskog člana predsjedništva. A nepostojanje iskrenog partnerskog odnosa ne doprinosi ni zajedničkoj izgradnji države. Više o ovoj temi Goran Kutle. Kad se samo malo i stidljivo otvore vrata političkog dogovora između hrvatskih i bošnjačkih predstavnika, u kojemu bi se izašlo u susret ostvarenju zahtjeva Hrvata, u bošnjačkom javnom i medijskom prostoru stvori se jedna pomalo i šizofrena atmosfera o prodaji izdaji države, pogodovanju UZP politici, plutajućem trećem entitetu i tako godinama, iz pregovora u pregovore, pa sve u nedogled. Jednostavno, Bošnjaci i Hrvati ne gledaju na isti način i trenutačno ni svako buduće rješenje, kao ni međusobni partnerski odnos na koji su osuđeni u zajedničkom entitetu Federaciji BiH. Najveći protivnici Bosne i Hercegovine su oni koji je ne smatraju državom tri jednakopravna konstitutivna naroda sa svim svojim pravima i sa svim svojim legitimnim predstavnicima. Stoga, ponavljam, u Sarajevu nema te snage i ako postoje političari, a sigurno postoje, i ako postoje pojedinci, i ako postoje ljudi koji shvaćaju da je ovo što se radi prema Hrvatima u Bosni i Hercegovini biranjem njihovih predstavnika pogrešno, ti ljudi se ne smiju isticati i boje se isticati jer kao što sam rekao, vlada jedna opasna atmosfera linča. Za složenu državnu zajednicu kakva je Bosna i Hercegovina, optimalno rješenje se može tražiti na načelima federalizma, smatra zagrebački stručnjak za međunarodne odnose i međunarodno javno pravo, profesor Goran Bandov. Između građanske Bosne i Hercegovine i ove koja se temelji na konstitutivnim narodima ne smije biti nikakvih razlika. To jeste jedna Bosna i Hercegovina. Ono što sam potpuno uvjeren, jedna drugome nije kontradiktorna, čak dapače, moraju se naći rješenja gdje se s jedne strane i građanska, s druge strane i konstitutivna rješenja, konstitutivna narodna rješenja moraju na neki način sažimati i to jeste Bosna i Hercegovina. Ipak sami spomen federalističkih principa među strankama u Sarajevu izaziva sablasnost i pozivanje na uobičajenu floskulu o potrebi zaustavljanja daljnjih podjela zemlje, koja je u stvarnosti onako duboko podijeljena, a kako navodi novinar i politički analitičar Darko Mršić, duga je povijest nepodnošljivosti bošnjačkih političkih predstavnika prema svakom obliku političke autonomije Hrvata, vjerojatno je začetak još od Livanskog pitanja 1992. godine. Navodi kako je u povijesti bilo i rijetkih primjera dobre suradnje, ali da je ta suradnja kratko trajala samo dok je to odgovaralo bošnjačkoj politici. Poslije i s pomoću međunarodne zajednice, Berijevih amandmana, Petrićevih reakcija, pa i rušenja samouprave, sve to što slijedi daje samo vjetar u leđa. Kasnije se tu dodaje i ta politička haška odluka u presudi šestorki, i to daje snagu tim bošnjačkim političkim predstavnicima da nastave obespravljivati Hrvate, da nastave iskorištavati te nezakonite, odnosno neustavne rupe u zakonima da bi stekli pozicije koje im ne pripadaju.
u prvom redu u domovima naroda i u predsjedništvu. Ono što je najopasnije u ovom trenutku, a to je da netko ne bude zadovoljan, to je nešto što se svakako mora izbjeći. Bosna i Hercegovina mora biti država svih građana, mora biti država svih konstitutivnih naroda. Ako se netko od tih konstitutivnih naroda ne osjeća dobro, to ne može biti dobro niti za Bosnu i Hercegovinu. Da li je federacija, da li je to neki drugi federalizam ili neki drugi oblik, to je manje u ovom trenutku bitno. Bitno je da se zapravo u bilo kojem rješenju nađu takve načine funkcioniranja koji bi svim konstitutivnim narodima omogućili da se do kraja zapravo ostvare. To je smisao. Političko ostvarenje najmalobrojnije konstitutivnog naroda Hrvata kroz minimalne izmjene izbornog zakona ostaje po svemu sudeći nedovršeno do daljnjega, a do tada bošnjačke vladajuće opozicijske stranke skrivaće se za potrebe izmjena Ustava koje u praksi nijedna od njih nije spremna podržati, ako bi to isto značilo i političku ravnopravnost Hrvata u BiH. Sve više sam siguran da bošnjačkim strankama nije stalo do BiH u Europskoj uniji, već im je jedino stalo do BiH bez RS-a, poručio je između ostalog na društvenim mrežama predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Napisao je tijekom dana i da ako se Schmidt umješa u izborni zakon, stavljamo točku na europski put BiH. Republika Srpska je za dogovor unutar Bosne i Hercegovine, ali smo također odlučni stati na kraj europskome putu BiH ukoliko se Christian Schmidt pokuša miješati u izmjene izbornog zakona. U tom slučaju Republika Srpska donijet će svoj izborni zakon i provesti izbore. Inače, Republici Srpskoj su u ranijem razdoblju oduzete nadležnosti po pitanju izbora, jer prema Dejtonskom sporazumu Bosna i Hercegovina može provoditi izbore za članove predsjedništva i zastupnički dom parlamentarne skupštine BiH, a sve ostalo treba provoditi Republika Srpska. Zbog tragične smrti dvojice mladića iz Vidova Polja stradalih u prometnoj nesreći 11. veljače, sutra je u Stocu dan žalosti. Obilježit će se isticanjem zastava na pola koplja na zgradi grada Stoca te na zgradama u kojima su smještene javne ustanove i javna poduzeća te ustanove kojima je osnivač grad Stolac. Na dan žalosti neće se na javnim mjestima održavati programi javnog, kulturnog i zabavnog karaktera. Organizatori javnih programa i sadržaja kao i fizičke i pravne osobe koje obavljaju ugostiteljsku djelatnost dužni su svoje poslovanje obavljati primjereno danu žalosti, izvijestili su iz Ureda gradonačelnika. Investicije u solarne panele posljednjih godina u BiH su dobile veliki zamah, no s većim brojem instaliranja rastu i problemi. Slučaj je to i u idućoj priči koju donosimo iz Posušja. Ažurno rješavanje zemljišnih prava nažalost nije praksa kod nas, bilo zbog država koje su se izmjenjivale ili financijskih mogućnosti, ali ono osnovno utvrđivanje prava na zemljište bi trebalo biti lako provjerivo uvidom u sve dostupne katastarske informacije pa i svjedoke. No obitelj Bašić smatra da su slučajnim ili namjernim radnjama nezakonito bez obavijesti ostali bez komada zemljišta u posučkom naselju Batin na kojemu najnoviji vlasnik planira podići solarnu elektranu. Mi smo bili znači vlasnici ove zemlje do 85. godine smo zadnji put vadili posjedovni list. 87. godine smo u biti, 87. godine navodno nas je neko ispisao istoga kao da smo mi tu uzurpirali. U papirima stoji da smo mi bili u gruntovnici priko 49 godina u vlasništvu te zemlje. Ukratko, kako su govornici tvrde, sporna zemlja kasnije postaje ne vlasništvo, nego uz pravo na korištenje tvrtke Ukras Kamen, koja u rješavanju duga prema zaposlenicima istu česticu daje novom vlasniku koji je tužbom potraživao dugovanje. I ona je rekao da onaj papir, znači ne dajte, to je vaše. Da bi taj gospodin kasnije okrenio leđa protiv nas. Znači sazivao je i dan danas saziva okolo ljude, zove, a ne da zove direkt i treba zvoniti. Znači okolo sve te vlasnike saziva da se uzme. A ona se sve potaka na ovo. Da on nije potaka, mi ne bi znali za ovo.
pokušao sam nešto napraviti, ali da će te ustanove sve raditi svoj posao. Nažalost, niko ništa ovdje, znači, samo da šalju od vrata do vrata, niko ne zna rješenje. Znači, ovo je jednostavno toliko riješ, znači, po našim papirima koje mi imamo, da je to jednostavno vratio zemlju nazad. Ali jednostavno neko tu kuči. Spomenuti vlasnik u ovom trenutku nije bio dostupan, ali je najnoviji koji čeka građevinsku dozvolu. Pa ništa, ja sam kupio zemlju 1/1 i prinio sam je na se, to jest na svoga sina Marija. Isto planiram tu praviti solarni park. Nadam se da će mi dati dozvolu iz razloga što je sve u redu čisto. Nema ja pravo grad to, zato što nema još građevinsku dozvolu. Izlazila je tu inspekcija općinska. Znači, ja imam pravo ravnat svoj teren. E sad, što se oni bune, to je njihov razlog, ja ne znam šta je to. Navodno je sporan i prelazak preko zemlje drugih vlasnika, što nije predmetom ovoga spora, ali jest određena poruka o načinu postupanja, smatra jedan od mještana. Dotični je progonio bagere kroz privatno, je radi u susjednoj koju je steka, ne zna nija kako, to se mene ne tiče, man od notara ovjereno sve, da prolazi kroz naše i o meni opet govori uporno, otiđi u općinu i provjeri. A što kaže, u općini papiri, što kažu? U općini, išao sam u općinu ponedjeljak, ja mislim, i izvadio tamo lipo, to mi je na didu, nije još prišlo na nas dok to prođe voda kroz procesa. Ja ovdje imam od notara da iđe s dida na mene, na braću i na strica. Kako su za većinu ovih pitanja prva adresa općinske službe, iz posluša smo dobili odgovor, to jest izvadak koji trenutno stoji u njihovim papirima i između ostalo kaže. Promjenom broj 3/88 izvršena je promjena posjeda 1987. godine, kojim se ne priznaje pravo svojine na uzurpiranom zemljištu, te ovom promjenom navedena parcela prelazi u posjed Ukras kamena Posušje sa dijelom 1/1. Promjenom broj 24/22 izvršena je promjena posjeda na temelju rješenja o dosudi od 16. rujna 2021. godine, donesenog od Općinskog suda u Širokom Brijegu, kojom čestitam prelazi u posjed Penava Ante Jozo sa dijelom 1/1. Je li zemlja prešla iz javnog u privatno vlasništvo preko posjedovnog lista, to jest najsporniji trenutak ove priče, bez komentara službenog odvjetnika i sudskog epiloga je teško utvrditi. Sugovornici su najavili da će se ovim pitanjem pravno i dalje baviti do konačne presude ili neke vrste dogovora. Reciklaža otpada u BiH je jedan od potencijala koji nije dovoljno iskorišten. Reciklažna dvorišta važan su dio cjelovitog sustava gospodarenja otpadom te doprinose povećanju stope recikliranja. Jedno takvo dvorište gradi se i u Širokom Brijegu. Na površini većoj od 5000 četvornih metara započela je izgradnja prvog reciklažnog centra. Široki Brijeg tako će postati pionir u ekološkoj održivosti Zapadne Hercegovine. Prva faza radova završena je 2022. godine, a uskoro kreće i druga faza. Pa sad planiramo, znači, drugu fazu radova. Znate da smo od Fonda za zaštitu okoliša Federacije Bosne i Hercegovine pozitivno ocijenjeni i naš projekat je dobio 200.000 maraka i to će se u biti raditi u izgradnji hale u reciklažnom dvorištu, glavne hale koja je površine 383 metra četvorna i ona će služiti za prihvat kamiona sa već selektiranim otpadom. Znači, taj otpad će se tu eventualno još doraditi, balirati i od njega će nastati sirovina koja ima svoju tržišnu vrijednost. Rok završetka druge faze je 12 mjeseci, nakon čega kreće i treća faza koja je ključna i finalna. Ona podrazumijeva opremanje reciklažnog centra i postavljanje reciklažnih traka i kontejnera, te izgradnju upravnog prostora. Konačno otvaranje centra očekuje se 2026. godine. A krajnji cilj reciklažnog centra sa pretovarnom stanicom u Širokom Brijegu je odvojiti i reciklirati što više materijala. Znači, što više komunalnog otpada pretvoriti u potencijalnu sirovinu koja ima svoju tržišnu vrijednost. A samim tim ćemo napraviti i velike uštede prvenstveno gradu Širokom Brijegu, a i javno-komunalnom poduzeću Čistoće. Gradonačelnik Miro Kraljević ističe kako će reciklažni centar doprinijeti ekološkoj održivosti Širokog Brijega, ali i naglasio koliko je zapravo važna primarna reciklaža. Tu ćemo probati izdvajati barem ove neke opasne
opasnije stvari tipa baterija i ovih akumulatora i ostalih stvari koje ne bi trebale ići u komunalni otpad. A što se tiče reciklaže, ja osobno mislim da teško je to reciklirati na licu mjesta, a u reciklažnom dvorištu. Reciklirati mi moramo razmišljati o nekoj primarnoj reciklaži, a to je znači na kućnom pragu. Cijela priča oko reciklažnog centra započela je 2018. godine, kada je izrađen investicijsko-tehnički elaborat koji je financirao Fond za zaštitu okoliša. Ovaj projekt predstavlja primjer u stvaranju održivih i ekološko osviještenih zajednica. Usluge hitne medicinske pomoći građanima s područja općine Domaljevac-Šamac od početka veljače ove godine svakodnevno pruža njihov matični dom zdravlja. Pacijentima iz ove općine hitna pomoć bila je dostupna samo radnim danima, dok su vikendom i blagdanima morali odlaziti u Orašje. Temeljem ugovora o provođenju zdravstvene zaštite, Dom zdravlja Orašje od 2016. godine bio je obavezan pružati usluge hitne medicinske pomoći pacijentima iz općine Domaljevac-Šamac vikendom, blagdanima i ljeti, zbog većeg priliva stanovništva iz dijaspore. Ove usluge je od veljače preuzeo Dom zdravlja Domaljevac-Šamac, pa će u Orašju doći do rasterećenja medicinskih djelatnika i poboljšanja kvalitete usluga, kazao je ravnatelj ove zdravstvene ustanove. U 2023. godini imali smo hitna medicinska pomoć obavila je 6073 intervencije, što je rezultiralo 10251 uslugom prema Zavodu zdravstvenog osiguranja. Ovo je broj koji je u 2022. bio sličan, znači ajmo reći sa manjim oscilacijama, a isto tako očekujemo u 2024. godini možda sa nekim smanjenim brojem zbog evo, zato što sad nećemo više raditi doma, pa će vjerojatno taj broj biti malo niži. Što se tiče medicinskih djelatnika, znači će puno, odnosno doći do rasterećenja, a samim time će porasti kvaliteta medicinskih usluga u Domu zdravlja Orašje. U Domu zdravlja Domaljevac-Šamac izrazili su zadovoljstvo ovom odlukom i proširenjem svojih usluga. Ono što je posebna specifičnost da hitna služba kod nas radi u vidu pripravnosti, što znači da liječnik dolazi po pozivu. Međutim, razumijevajući potrebe naših osiguranika koji imaju potrebe za primanjem terapije vikendom, a što su do sada morali odlaziti u Orašje, odlučili smo da naš liječnik dežura od 8 sati ujutro do podne kada pacijenti nam se mogu ovdje obratiti za primanje same terapije ili nekakvog hitnog pregleda. Prvenstveno smo se osnažili kadrovski zapošljavanjem dodatnih doktora, tako da smo sa dva doktora od prethodnog vremena došli na razno 4 doktora, 3 specijaliste i nadamo se da će naša doktorica ubrzo otići na specijalizaciju. Od potrebne nabavke opreme i dogovaranja sa Zavodom zdravstvenog osiguranja Županije Posavske. Napokon smo dobili povjerenje Zavoda i omogućeno nam je da krenemo sa ovim projektom. I korisnici zdravstvenih usluga u općini Domaljevac-Šamac pozdravljaju ovu odluku. To je jako dobro, pozitivno u svakom slučaju. Jes pozitivno i to je dobro, dobro nam došlo. Podršku ovoj priči pružila je i općinska uprava, a načelnik Stjepan Piljić najavio je nove projekte u Domu zdravlja. Pružat ćemo potporu Domu zdravlja i u narednim projektima, u onim projektima koji oni budu isticali kao prioritet. Za ovu 2024. godinu možemo najaviti nabavku ultrazvučnog uređaja i u ovoj godini također krenćemo sa radovima uređenja parkinga sa izgradnjom nadstrešnice za vozila Doma zdravlja Domaljevac-Šamac. Za prvu fazu spomenutog projekta sredstva su osigurana od Ministarstva prostornog uređenja i graditeljstva Republike Hrvatske, istaknuo je Piljić, a za drugu fazu pokušat će osigurati sredstva kroz program prekogranične suradnje između Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Kantanje ili napjevavanje muke Kristove tijekom korizme narodni je običaj u brojnim župama, pa tako i u župama Imotske krajine. Sinoć i danas vjernici katolici Novog Travnika i Viteza uživali su u prizorenju dijela ovog programa. Kantanje muke Kristove
u izvedbi pučkih pjevača i glumaca Imotske krajine mora se doživjeti i tek onda shvatiti činjenicu. Ovaj je program pod nazivom Sine Božji budi faljen zaštićeno nematerijalno dobro Republike Hrvatske, a nositelj zaštite je Pučko otvoreno učilište. Znači, radi se o korizmenim običajima u Imotskoj krajini, gdje je pjevanje gospinog plaća, kako mi kažemo, kantanje, i to kantaju kantači iz svih područja Imotske krajine. Pa recimo zadnjih nekih 200 godina to traje već, unazad 200 godina. I običaj je taki na Veliki petak da se kanta za križan. Znači križanoše idu ispred kantača, a iza su znači kantači u paru po dvoje. I svaka župa ima svoju notu i svoj običaj. Kanta se i u procesiji u svih 14 imotskih župa. U župi Poljice pješači se 13 km i kantaju se dvije muke. Ako se ne završi druga muka, onda kad se dođe u crkvu, onda svi pjevaju zadnju strofu, Sine Bože budi hvaljen, posve vijeke, vijekon, amen. I onda se nastavlja pjevati gospin plač koji traje po prilici sat i 15 minuta još. Cijeli program traje oko 6 sati, a proces proglašenja zaštićene kulturne nematerijalne baštine je trajao 3 godine. Odličan nastavak sezone za nogometaše Širokog Brijega. Nakon više od 10 godina pobijedili su momčad Sarajeva na Koševu i to rezultatom 1-3. Širokobriježani su ovom pobjedom ujedno i prekinuli negativnu seriju rezultata u prvenstvu. Evo kakve su reakcije trenera. I prije svega na vjerovanju da možemo doći ovdje i pobijediti, što od početka tjedna pričamo. Znamo da je bilo dosta skepse po pitanju nas, da je jedan taj neki dugi niz bez pobjede iza ekipe. I zato je bilo najbitnije vjerovati i odraditi, utjecati na stvari na koje se može utjecati. To su oni najbolje napravili. Čestitam im od prvog do zadnjeg. Stvarno su svi dali veliki doprinos svojoj pobjedi i mogu biti samo sretan i zadovoljan što su to odradili kako su odradili, a to je ono stvarno odlično. Pogledajte, ja ću uvijek imati pravo da kažu ono što vide. Ja gledam i ostale utakmice, nijedna nije bila spektakularna. Daleko od toga, normalno da ekipe koji imaju veći posjet lopte, da imaju veću vjerojatnost da greše. Da nije bilo dobro, sigurno nije bilo. Imali smo puno, ću reći, malo usporeni ili pretok lopte bez ikakvog rizika, pogotovo nekih međuprostora i dubine. A što sam rekao, na ovakav način smo se pripremili, znali smo da će oni biti u niskom bloku, to bi trebalo probiti pa bi nam bilo lakše. Tako su nam oni zabili gol i sve onda ide u drugu smjer. Dodajmo kako su nakon utakmice viđene neželjene scene. Domaći navijači su gađali stožer i igrače Širokog Brijega topovskim udarima prilikom ulaska u slačionicu. Na sreću nitko nije ozlijeđen. Očekuje se kako će FK Sarajevo zbog toga biti kažnjen od Nogometnog saveza. A ostalo je još mjesec dana do 8. izdanja Mostarskog polumaratona. Pristigle su brojne prijave, a uz utrku od 21 km građani će moći sudjelovati i u humanitarnoj utrci. Prilog donosi kolega Marin Suton. Nikad već interes za 8. izdanje rola Mostarskog polumaratona. Utrku od 21 km i 97 metara trčat će 1200 natjecatelja iz čak 40 zemalja. Na polumaratonu Mostova ruta utrke ostaje ista, a cilj ovogodišnjeg izdanja je da sve veći broj žena krene s trčanjem. Manifestaciju posvetili upravo ženama, cilj nam je podići taj postotak sudionica. Moramo reći, večer prije ćemo imati ran konferenciju gdje smo odlučili da sve predavačice, sve panelistice budu
budu žene, tako da evo očekujemo što i pozivamo, dakle, žene kako na humanitarnu trku, tako i na sudjelovanje na mostarskom polumaratonu. Neki od trkača su tu od prvog polumaratona pa sve do danas. Feđa Klarić se zaljubio u trčanje od prvog izdanja i sada trči svaki dan. Ističe kako su mu se brojni mladi pridružili, što je veliki dobitak za širu zajednicu. Čovjek se u trčanje zaljubi, navikne. Trčao sam da sva izdanja, mnoge trke, onaj, pored toga zadnjih par godina i za mostarski polumaraton kao ambasador na raznim trkama. Pa sigurno veliki događaj koji su prepoznali ljudi koji i nisu u trčanju. Svake godine utrka raste kako kvalitetom, tako i brojem trkača koji se vraćaju u Mostar. Organizatori imaju veliku podršku od grada, sportskog saveza i društvene zajednice. To je dovelo do činjenice da je mostarski polumaraton posljednje dvije godine najbrojniji u BiH. Ono što je nama jako bitno da je povećan broj Mostaraca i Mostarki koje svake godine uzimaju učešće, kada je u pitanju i sam polumaraton, utrka građana, ali isto tako utrka djece koja se dešava u okviru mostarskog polumaratona. Zaista smo sretni da mostarski polumaraton postoji, da iz godine u godinu raste i očekujemo do narednom periodu, kako je zacrtano, da se pojavi neki veći broj djevojaka, odnosno žena, koje će biti dio priče ovogodišnjeg mostarskog polumaratona. Kao i svake godine, i na osmom izdanju polumaratona održat će se humanitarna utrka u dužini od 4 km, odnosno utrka građana. I ovog puta nova će biti usmjerena na pravo mjesto. Prihod od humanitarne utrke ide za pedijatriju, odnosno kliniku za dječje bolesti Sveučilišne kliničke bolnice Mostar, gdje ćemo pokušati opremiti tu njihovu dnevnu sobu, dakle djeca koja se nalaze u bolnici, koja nažalost moraju biti u bolnici, da im taj boravak u bolnici učinimo što ugodnijim, što ljepši, kroz razne igračke, kroz razna didaktička sredstva i tu neku opremu kako bi se djeca u bolnici osjećala ugodnije. A ugodno se osjećaju svi trkači koji dođu u Mostar. Organizator nam potvrđuju kako se oni vraćaju godinama. Svi oni koji se žele priključiti Mostar Run vikendu i sudjelovati u polumaratonu ili humanitarnoj utrci i dalje se mogu prijaviti. Ili možete sudjelovati kao volonteri, a oni su posebna snaga mostarskog polumaratona. Došli smo do kraja još jednog dnevnika. Pratite nas i dalje. Hvala na pozornosti i ugodan ostatak večeri.